Vrijeme čišćenja Vi slušate moj glas i puštate da vas vodim, ljubljeni sinovi. Tako u vama raste moj vlastiti život i oko sebe širite moje svjetlo. Danas postaje sve potrebnije i hitnije širiti po svijetu blagi poziv vaše majke. Ovaj se svijet sve više udaljuje od Boga i ne sluša više riječi mog sina Isusa. Tako pada u tamu nijekanja Boga u varavu obmanu da može graditi bez njega. Čak ste gotovo uspjeli izgraditi posve ljudsku civilizaciju koja se uporno zatvara bilo kojem božanskom utjecaju. Bog u svojem beskajnom veličanstvu može se samo podrugivati tom čovečanstvu koje se skupio da mu se suprotstavi. Tako se led egoizma i oholosti sve više širi. Mržnja nadjačava ljubav i svaki dan odnosi bezbrojne žrtve – znane i neznane žrtve, nasilje nad golorukima i nevinima, koji svakog trenutka vapiju tražeći strašnu osjetu pred Božim prijestoljem. Grih sve više osvaja. Gdje je danas mjesto bez griha? Pa i kuće posvećene štovanju Boga, obeščašćene su grisima koji se u njima vrše. Ima posvećenih osoba, ima čak i svećenika i redovnika koji gube osjećaj griha. Neki od njih u mislima, u riječima i u životu sve to grno dopuštaju sotoni da ih vodi. Nikada nije zloduh uspio da vas zavodi kao danas. Zavodi vas ohološću i tako vas navodi da čak opravdavate i ozakonjujete moralni nered. A kad padnete uspjeva u vama ugasiti grižnju savjesti, a upravo ona je pravi dar duha koji vas potiče na obraćenje – kako su danas već brojna moja jadna djeca koja se godinama više ne ispovjedaju. Istronuli su u grijehu i u propašteni nečistoćom, ogočenom priljepljenošću za novac i ohološću. Sotona je sada postao svoje šatore također među službenike svetišta i uveo je grozotu pustoši u sveti hram Boži. Treba dakle da vam majka govori da vas vodi za ruku. Njezine zadatak naročito taj je da vas vodi u borbu protiv paklenog zmaja. Zato vam kažem, ovo su vremena čišćenja, vremena kada će Božja pravda kazniti ovaj buntovni i pokvareni svijet da ga spasi. Čišćenje je već počelo u crkvi. U nju je prodrla zabluda. Sotana ju je zamračio. Grijeh nanovo prekrio. Neki njezini vlastiti pastiri izdali su je i obeščastili. Sotona vas rešeta kao što se rešeta pšenica. Koliko će se pljeve uskoro rasuti na vjetru progona. Od sada nadalje moja će prisutnost među vama bivati sve trajnija i jasnija.